zvjerskog narodnog stradanja u Pivi, koje se dogodilo 7. juna 1943. godine i da obnovimo sjećanja na sve te pivske novomučenike. Pozivam vas da minutom ćutanja odamo poštu pivskim stradalnicima.
Slava im! Biću slobodan da ovom prilikom ponovim riječi znamenitog crnogorskog novinara i publiciste, generalnog sekretara SUBNOR-a i antifašista Crne Gore, gospodina Dragana Mitovog Đurovića, koji je rekao na ovom mjestu u junu 2023. godine prilikom obilježavanja 80 godina od stradanja mještana iz okolnih pivskih sela. Pa dozvolite, citiram gospodina Đurovića: svaka vrtača i svaki pivski kamen ovjenčani su kamenim suzama koje opominju i podsjećaju na zločin, na 1300 ubijenih. Brojne porodice izgubljene su, mnogima su zatrta imena i prezimena. Među ubijenima više od polovine nije imala ni 20 godina.